Kao što je očekivano, Liz Cheney je uvjerljivo izgubila utrku i nakon izbora odlazi iz kongresa. Postala je neprijatelj bivšeg predsjednika Donalda Trumpa kao potpredsjednica odbora koji istražuje nerede na Capitol Hillu. U obraćanju nakon što je priznala poraz, još je jednom napala Trumpa. Prije dvije godine pobijedila sam na unutarstranačkim izborima sa 73% glasova. Ovaj put bi bilo isto, to je bilo jasno, ali to bi zahtijevalo da prihvatim laži predsjednika Trumpa o izborima 2020. Zahtijevalo bi da mu omogućim da nastavi potkopavati naš demokratski sistem i napadati same temelje naše republike. To je put kojim ne bih mogla i ne bih željela ići. Njenu protivnicu podržao je Donald Trump, koji u Wyomingu ne gubi popularnost. Bivši predsjednik joj je čestitao na pobjedi, a Cheney nazvao zlobnom. Jasno je da smo svi duboko zahvalni predsjedniku Trumpu, koji je svjestan da Wyoming ima samo jednog predstavnika u kongresu i da je bitno ko je to. Cheney je postala jedna od najprepoznatljivijih kongresmenki ove godine kao potpredsjednica odbora koji istražuje događaje 6. januara, te različite spletke i obmane Donalda Trumpa i njegovih saradnika osmišljene kako bi ostale na vlasti nakon poraza na izborima. Međutim, to se nije svidjelo glasačima u Wyomingu, u kojem ih je 70% od 2020. glasalo za Trumpa. Uprkos porazu, mnogi u Wyomingu i Washingtonu očekuju da će se Cheney 2024. kandidovati za predsjednicu, da će iskoristiti reputaciju zaštitnice demokratije koja se suprotstavila Trumpu kada su drugi republikanci to odbili. Cheney ta očekivanja nije opovrgla u obraćanju. Ovi stranački izbori su gotovi. Sad počinje pravi posao. Njen poraz ovdje ne znači da će napustiti kongresni odbor, koji će nastaviti s radom najmanje do novog saziva kongresa u januaru. Već je najavila da će se saslušanja nastaviti u septembru, te naglasila da se neprestano pojavljuju novi svjedoci i novi dokazi. Rob Reynolds, Al Jazeera, Jackson, Wyoming.